Zagreb je sinoć uživao u spektaklu desetljeća. Pred čak 63.000 gledatelja u Maksimiru, U2 je pružio veličanstveni glazbeno-vizualni doživljaj. Koncert su Bono i društvo otvorili pjesmom Breathe, nakon toga je uslijedio dvosatni šou na spektakularnoj pozornici širokoj 50, a visokoj 55 metara. Publika najbolje reagirala na hitove koji su obilježili U2 eru tijekom proteklih 3 desetljeća, poput One, Sunday Bloody Sunday ili With or Without You. Treba istaknuti da je cijeli dan oko Maksimira vladalo opsadno stanje, međutim unatoč velikom broju posjetitelja iz brojnih europskih država sve prošlo u najboljem redu. Prije i poslije koncerta nije zabilježen niti jedan izgred, a preko 1000 zaštitara koji su osiguravali koncert nisu imali problema s većim intervencijama. Za prave obožavatelje U2 spektakl desetljeća slijedi večeras. Samo 10 dana nakon što je bombaški napad ETE usmrtio 2 policajca, 3 su nove eksplozivne naprave stanovnike Malorke ponovno digle na noge. U Palmi, glavnom gradu otoka, prva je bomba detonirana u jednom restoranu na rivi, koja je jedno od turističkih središta grada, što daje naslutiti da su ovaj put cilj napada bili turisti. Vijesti o ozlijeđenima nema jer je policija na vrijeme evakuirala restoran nakon što je anonimna osoba u ime baskijske separatističke skupine dojavom upozorila nadležne na napade. Druga je bomba postavljena u kafiću gdje je pod policijskom nadzorom detonirana. Treća je bomba eksplodirala u podzemnom trgovačkom centru u središtu grada, no eksplozivne naprave bile su prilično slabe pa nije nastala velika materijalna šteta. Turiste se upozorava da izbjegavaju velike turističke skupine. Trenutačno je policija na tragu 4. mogućoj paklenoj napravi koja bi se, po prvim informacijama, mogla nalaziti u jednom hotelu. Detaljnije informacije još nisu poznate. Najmanje 12 ljudi je poginulo, a 10 se smatra nestalima u katastrofalnom tajfunu Eta koji je pogodio Japan. I na istočnoj obali Kine situacija je alarmantna. Zbog tajfuna Morakot evakuirano je gotovo 1 milijun ljudi. Na Filipinima je Morakot usmrtio 11, a na Tajvanu 14 osoba. Brojke nisu konačne jer se mnogo ljudi vodi kao nestali, a kineske vlasti su za sada potvrdile jedan smrtni slučaj. Nakon tragične nesreće u kojoj su se sudarili helikopteri i mali zrakoplov koja se dogodila u subotu, potvrđeno je da je poginulo najmanje 9 osoba, a 7 tijela već je izvučeno iz rijeke Hudson. Policija je uvjerena da neće naći crnu kutiju jer mali zrakoplovi takvu opremu u većini slučajeva ne koriste. No iz Nacionalne službe za sigurnost u prometu poručili su da će tijek nesreće moći rekonstruirati pomoću radarskih podataka. Helikopter koji je najmilo 5 talijanskih državljana za let iznad grada između New Jerseya i Manhattana sudario se sa zrakoplovom u kojemu su bile 2 odrasle osobe i jedno dijete. Nogometaši Chelsea pobjednici su engleskog Superkupa. Pred 85.000 gledatelja na Wembleyu nakon 11 terca svladali su Manchester United sa 4:1. Nakon regularnih 90 minuta bilo je 2:2. Kod izvođenja kaznenih udaraca plavi su bili precizni dok su kod crvenih vragova promašili Giggs i Evra. Carlo Ancelotti je pobjedom nad vještim suparnicima iz Manchestera došao do svog prvog trofeja od kada je iz Milana prešao momčad Romana Abramovića.